Poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jedno izdanje Lica grada. Večera se s nama gospar Dubravko Sekondo, pomorski kapetan. Dobarećan, dobrodošli. Dobar od dobro. e, svih gledateljima Vrlo jedno zanimljivo zanimanje, poziv rekao bih. Poglavito, naravno u našem gradu, vas da ta jedna povezanost čovjeka i mora stotine tisuće možda kroz povijest kapetana Pomoraca, uspješna jedna velika povijest i nama svima jako srodna, više manje. Ali čovjek se vas da zapita kako ste uopće, kako čovjek krene prema tako nečemu. Zašto pomorstvo? Zašto pomorstvo? Prvo, jele krenuo to je svoj manje više malo povodnjom, pa se te osnovne škole, jel, se ljudi traže što će opisati, ne znam ni sami, pa malo društva, malo nekakvih priča, povučenih raznoraznim temama, pa se krene u tu, jeli, pomorsku pomorsku školu, a poslije, poslije je li, te pomorske dolazi već onda onaj dio, drugi dio, može reći, e, slobodno možemo reći, onaj ozbiljniji. Pravi doticaj s morem. Kada dođe taj doticaj s morem, kada se u biti treba odlučiti, biti ili ne biti, da li osta tu ili da li osta na kraju. Prije nego što krenemo u Pudmora, vratimo se mi još mrtvu školu, jer mi je jako zanimljivo bilo vidjeti jednu stvar, a to je da prilikom srednje pomorske škole prvi razred bio je u Bakru. Da, bio je u Bakru Rijeci, 1991. godine rat u gradu, negdje 12. mjesec, u kraju 11. biti. E, ja sam fino u Rijeci, sve sam je bilo u Rijeci, sam je studirala tada tamo i počeo je taj prvi doticaj sa tom pomorskom školom. Ali bi se volio tu isto nadovezati na jednu stvar, biti, e, ja sam upisao brodostrojarstvo, nisam upisao nautiku. A ne nautiku? Ne. Zanimljivo. Interesantno, da. I e, moj me Dundo, gospodar Sreško Kaminski, me je vozio u pomorsku školu, a on je bio kapo. I putem me od rijeke do Bakrana govorio da se prebacim u nautiku. Je. Ko bolje za rijet nego neko je, koji je u je, tome. Je. On je već bio tu ona, u tim vodama. A ja sam se biti vago između te nautike i brodostrojarstva i tako sam završio u Pomorskoj školi u nautici u Rijeci. Škola sama je dvadesetak minuta vožnje da, od rijeke. Da, ona nije u centru rijeke, ona je, vidite, Bakar je, dvadeset minuta, bivša koksara. Dosta jedan lijep zaljev, u to vrijeme dosta zagađen, ali interesantan, e, škola dobra, stara, jako dobra škola, dosta je stara, mislim da to je to jedna od najstarijih škola, nautike u ona i naša izgrada su najstarije biti u Hrvatskoj. Mm ali ću opet reći da je naša bolja. Jel? Pa postojali su svakako nekakve razlikosti prigodom našeg razgovora jednog. Sam i sam uočio nešto premda vanka toga svijeta, ali uočio sam nekakve razlikosti da je jedan, rekao bih, ako smijem neskrovno uvođe iz grada, takako, pobornik sam stvari grada, ali jedan pristup možda bih se osudio reći ozbiljniji. Je li, je li to otprilike točno? Pa slušajte ovako, za onda ono doba kada se ja išao na utiku u Dubrovniku je bio dosta veći prag za upisati uopće pomorsku školu, dok je to e, nesvetni ti slučaj, možemo ga tako nazvati, zbog te udaljenosti te pomorske škole u Bakru, je u biti mogu je opisati bilo tko. I tako da ste vi imali slučajeva e, tamo da ste imali e, ljude koji bi trebali ići treći razred, a oni su prvi razred, jeli? Tako da je bila dosta, recimo, e, lakša za, za je za ići kroz nju nego što je naša nautika i naše kapitani ođe onaj, koji su u to doba radili. Vjerujem da dan danas su još neki tu. A je li točna da... ona priča o pokojnom profesoru Sjekavici koji je bio takako koji mnogi gospodari profesuri onda vrstan i znalac i netko zaista upućen sa svake strane u to zvanje. Je li točno da kad bi neko nabubao pod navodne znakove, kad bi došao, kako je ono išao? Da, da, da. da. Evo, dobro, to je bilo već na po pomorski. Više u pomorskoj školi, jeli, Bogu hvala, ja sam imao te stvarno kvalitetne profesore, kapetane koji su nas učili i interesantna je ta priča sa Sjekavicom, jeli, nije, pokojni gospodar, nije tolerirao je ono, nabubanost. I onda bi došli... Valja, to je, eh. to, je to, to je bila, to je bila ta ona, to je bila poanta. Znači, vi bi došli na ispet i sjedali bi vas dvoje, troje. I onda bi se ja bi se ono, na biflo bi to na pamet, idemo, idemo to ispričati. on bi se u jednom momentu onako ležerno digao, odveo bi ga do onaj, prozora, otvorio bi prozor, rekao, ono, mali, ono, ti je brod dole ona kad ti naučiš pa se vrati, jem. Tako da je to bilo dosta, dosta interesantno za izaći na taj ispit njegov, jel? Dosta je bio, ajmo reći, težak, jel, zapasati tako, onaj, i svi ti stari profesori su bili baš kvalitetno. Da, Tražilo ne. se, iziskivalo se znanje koje je poslije zasigurno dobro došlo, ali doćemo na te tematike svakako. Ali nakon toga da kako slijedila je kadetura. Da. O, da. Osjet stvarno ga mora vidjeti što je to, mrcu se skvasiti, tako rekuć. Pa da, to je meni došlo, neđe odmah poslije srednje e, pomorske, negdje par mjeseci, se mjese par pogodine iza, otprilike. Prvi taj doticaj sa morem, e, to sam, bio sam na Atlansko, ili koji svi mi ođemo i više izgrada. Svi smo išli na našu Atlantsku, učinili tu kadeturu i bio je taj prvi moj dotjecaj sa tim rodom. Isto je interesantno, išlo sam se so ukrcao u Antrpen, jel? I sad Bila je noć kad smo dolazili, i bila su tri broda vezana u luci. Ja gledam jednoga, lijep cijeli pituran, jel? novi brod je bio. Ja kažem, ajde, valjda je ovo vroga, Ja dolazim u sredini, ono, favorita cijela. Iskrcavali su ne znam da mu se to što sjeti, mi su ugljene ili nešto. Cijela i bila crna, jel? Ja smislim, pa gdje sam baš na tebe naletio, li u momentu, ali to je prvi biti bio taj doticaj e, sa tim pomorstvom, sa tim načinom života, to je sa stvarnošću, sa stvarnošću, sa života, sa tim sa brodskim životom, je. I to je tada mislim da je to taj trenutak kada se u vama e, događa taj biti ili ne biti da li ostati raditi taj posao ili e, vratiti se doma finut neki drugi faks i ostati doma raditi na kraju. Ja je. sam imao taj e, jednostavno ne znam, nešto sam osjetio možda. Je li na, to, na jednom je došlo ili je to bilo kroz vrijeme? tokom vremena, jel? Sam osjetio da je to u biti dio posla, posla kojim se ja želim baviti. vas je Eto, to je to, možemo tako nekako reći, ajde, već bilo pjesnički, ali lijepo, ajde. Dobro, a jeli, uh, vjerujem da je bilo prilikom kadeture, kad je vaš otac koji sam bio na brodu, da kako ne tom brodu, nego drugom jednom brodu, kad ste se, uh, da, moglo bi se reći, mi u... neđe kraj mali, bilo kraj Malte, e, ja smo se imu, tata trefili, nešto malo, iz Zareta, jem, s okolnosti i onda smo se onaj, trefili negdje u komunalite pa smo se čuli preko ovega VHF-a, jem. Kakav je to osjećaj bio, mrzu se korespondati ba, interesantan, jem, interesantan, ako onaj, nasred mora negdje e, čut se s nekim vijest, interesantan, u svakom slučaju, bio lijep osjećaj, jem. E, po povratku doma, po povratku doma, a možemo reći malo ovako, bilo je rada po kafićima, bilo je nekih pokušaja, razmišljanja kako poći na more. I bio je jedan jako zanimljiv pristup, a i čini mi se da je i sam taj gospodar kapetan, da kako govorimo o gospodaru Stijepu i da. sam je rekao da je to i njemu bilo malo zanimljivo. Da, da. Kako je to? Što se da, zapravo res, Znači, znači došla je tu, uh, došla je, znači, se ta viša, došla je ta viša u kraj i tako. Uh, i trebalo je tražiti taj ukrcaj. I sada to krajem tih 90. ih stvarno nije bilo lako naći taj ukrcaj. Nabrod, bilo je to dosta teško, ljudi su dosta tražili zaposljenja, dosta su bježali na more, to je jednostavno, jeli, sve to iziskiva situacijom doma. I ja sam tu neki šest, 7 mjeseci, ona je bezuspješno, slavo sam, nije bilo maila tada, jeli, nego ono, išlo se preko faksa, nekakve faksove okolo i nikako se naći taj ukrcaj. I onda sam trefio gospodara Lončaricu, kapetana Stjepa. I izašao sam iz kafića, radio sam u kafića u kafiću, brata. I on izašao sam u ga proste, jeste li vi kapetan Lončarica? kaže jesam. I kaže, znate što, ja bi išao na brod, ne mogu se nikako krca, bili mi je mogli kako pomoći. I on se nasmio, ja, i kaže, znate što, kaže, pitali su me, ono, preko žene, čeri, mame, tate, svega, ne znam koga već, ali, onaj, nikome nije pitao još ovako, je. I prošlo nekih ono, 15 dana i on je došao dao mi je broj e, faksa e, od e, agencije, e, kompanije gdje se prvi put okrcao Transošene. I tako na njegovu preporuku sam dobio prvo zaposlenje. 98. Argonaut. To je bila 98. 99. Argonaut. E, prvi odlazak za četvrtog oficira palube. Znači, prvi, a to je, to se može, što je prvi ozbiljni, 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 ozbiljni pristup brodu. To je sada više nije bila kadetura. To je opet jedan drugi šok koji se događa, je li kad ste kadet, onda se to onaj... Je... Tolerira ste sve razumljivo, živo, razumljivo, razumljivo. se sve živu, ali već kad dole za tu toleranciju je... Je li, je li blizak bio taj svijet, jedan onaj na koji ste naišli i svijet koji ste očekivali misleći na što ćete naići? Pa, e, interesantno pitanje, da. Pa i je nije, jel? Na onoj kadeturi se čovjek osjećao slobodno, bili ste mladi, e, mogli ste raditi, e, mogli ste se zafrkavati, Jel? E, ovdje je bila ozbiljnost. Ovdje je bila ozbiljnost, a druga stvar e, nije bila, tu je bilo dosta ljudi iz grada na toj kompaniji. E, to je, recimo, bila sreća, ili? Ali opet, Ko moj doma, prvi, je koj je doma, put. jes, ali moj prvi e, kapetan u tom momentu je bio e, biti pakistanac sa engleskom putovnicom, koji baš nije imao taj veliki prak tolerancije, jel? On je očekivao česti profesionalizam i koji ga ste vi njemu morali dati. Ako ga niste dali, onda je to već bio problem sa njim. A onda se taj profesionalizam nosio dalje na Antwerpiju. I ako se ne moram, ako mogu ja zaključiti, možda evo sad malo iz vaših riječi, a drugo iz činjenice da tek nakon mjesec i po dana iz četvrtog u trećeg oficira ste prešli. Da, to je bilo na Argonautu. Mm. Uh, Ukrcao sam se ko četvrti i nakon mjeseci i pol dola sam avancu za trećega i onda sam lepo više ugovorna na transa za trećega. I onda dolazi doticaj sa kompanijom kojom sam danas zanih načinih 14 godina. LNG. Sa LNG brodovima, sa Pronavom iz Hamburga, jeli, noći. Valjelo, i tu dobavi dodatne brevete. Čini mi se da su tražili nešto u bicikline, ili tako Da, tako je? je. Interesantna je ta stvar. Ja kad sam dobio posao na tim LNG brodovima, opet, mladost, ludost, jeli, nisam imao taj brevet. Tada su se polegali malo breveti, drugačije nego što ti da to danas. I imao sam brevet, u biti, za rad na brodovima, standardnim tankerima, jel? I sada su so oni meni ponudili posao na tim LNG brodovima, bilo je malo ljeto, jeli. To su brodovi za prenošenje plina. Tako, to je, to je prirodni plin, to je prirodni ukapljeni prirodni plin, interesanti brodovi, definitivno, jako dobri. Ali, da se vratimo na to, nisam imao brojete, ja na njima kažem, pa znate što, pošto ja nema tega brojete, da li vi mene možete ponuditi nešto ona, od običnih tankera, je? Tako da ima to je bilo malo i čudno, jel? I onaj, onda sam počeo polagati taj brve za plin, to se išao Šibenik polagat. I poslije toga dolazi prvi doticaj sa tim LNG brodom u Lake Charles sam se ukrcavao. LNG Aquarius je to bio, jedan stari lijepi brod, krasan brod i tako. Tako tu počinje. Lijepi ta... početak te Tako, tako, tako sve se i nastavlja 10... i veoma, tako. veoma uspješno da ćemo se nekolicine stvari istoga. A za one koji nisu u pomorskom svijetu breveti, traju pet godina s time da godinu se mora biti na moru da bi ostali važeći. To je, to je sa glavnim, znači, uh, tim glavnim brevetima. Danas manje više svi su na vrijeme. Znači, vi uh, kad položite brevet uh, kojeg izdava Luška uprava, on uh, onima uh, znači, u pet godina trajanje i u tih pet godina vi morate imati najmanje 12 mjeseci na moru da bi ga mogli obnoviti, jel? Znači da bi vi bez polaganja dodatnih... Znači nema ono položio ne. sam brve prije 20 ne, godina i to... Ne, ne, to, to, to jednostavno ne prolazi, to je to znači... A ako niste bili na moru, slijedi obnova tih breveta, pa onda opet iz početka. Jel? A dolazak s mora, relativno govoreći, nakopna jedna zanimljiva storija koja se nadovezuje da kako kronološki na ovo, a to je dolazak u Koreju. Naime, tu je bilo, uh, je li dvije, dvije a, dvije 2006. 2007, 2006, 2007. 2006. godine moja kompanija počela raditi jedne brodove, to su bili tada uh, takozvani q Flex brodovi, najnoviji brodovi, uh, LNG brodovi, znači prvi brodovi sa uh, sistemom za okapljivanje na njima. Prve ih radim u svijetu i tako sam završio dvije sedme u Koreju. Bez Lijepo neki, iskustvo. Odlično iskustvo, definitivno, novi brodovi, nešto novo. Samo brodogradilište sigurno da je sigurno bilo zanimljivo. Samo brodogradilište, brodogradilište je bilo, bilo, bilo jedno, jedno veliko, veliko iskustvo. E, taj život, taj, taj opseg tega brodogradilišta, jeli, pa samo taj život u Koreji, jeli, to je bio prvi put da sam tako negdje išao na takve neke poslove. prilično dugo čini mi se, pola je bilo godine je, bako, je bilo. pola godine smo mi tamo proveli, bilo nas je... Imali smo svoj stan, jeli, svoj auto. Obodin. Obodina smo imali, da, Hyundai Ascenta, tako je. Kojeg ste zvali Obodin, tako je Tako, Obodin, tako zvali je, zvali smo Obodin, da zvonio, Ja smo i Dubo Soko, isto čovjek ovdje izgrada, upravitelj. Mi smo bili skupa, dijelili smo stan skupa. Poslije toga dolazi kapetan Prohaska isto na preuzimanje tih brodova i tako je bila jedna interesantna, interesantna, dio života u toj Koreji. Je li lijepa Koreja ovako za pa, Mi smo imali tu sreću no. da smo uh, bili tekom sedmog mjeseca pa smo imali deset dana biti plaćenog godišnjeg odmora. Ili što se dogodilo? On Oni imaju generalni godišnji odmor početkom sedmog mjeseca. I sad nam jedno jutro dolazimo na posao i vidimo uh, ovega Engleza što nam je bio saj tim uh, lider. Uh, da bi biti samo on u ofisu. Sada nama nama malo čudno i to sve. Ja ga pitam, Andy, što se događa, nema nigdje nikoga pod I samo meni da dao odgovor, kaže, znaš, Dubo, uh, evo, ja sam ovdje radi vas, jer uh, biti oni imaju godišnje, a ja, niko ništa ne radi, a vi ste tu koji od članovi posade, pa eto, onaj, mi moramo raditi. I sad smo se mi normalno, onaj, našli smo se odmah na pola puta, je smo imali telefone, mi smo biti tu uzeli sebi onaj jednih desetak dana, ujutro bi se tu malo pojavili, što smo trebali obaviti, jer smo imali, biti nismo imali poslovi, nije bilo tih inspekcija, nije bilo tih pregleda. I onda bi mi upali nešto obodina i šetali bi pokorek, vozili bi se, išli smo onaj, pa bi onako na uoče čitali novine, pa vidjeli što se okolo događa, pa bi onda išli na razno razna događanja. Dvije lijepe stvari su bile. tamo. Bile su, s, bile su, su super. baš iska prvenstveno ne, ili nešto. Gledali svišen. smo, uh, bilo je žensko prvenstvo u odbojci, i bilo je neko svjetsko prvenstvo nekih malih glisera, to je isto ovako bilo interesantno za gledat, ali mi smo to uredno našli i to je bilo, to je bila avantura, biti to putovanje kroz to u Koreju, niko ništa ne zna, ne znamo gdje idemo, a oni, biti ona njihova slova koliko naše stolice, jeli, niti ih razumiješ i tako dalje, i onda prva koreanci su jako loši sa engleskim, sama avantura da dođe od tega mjesta je već uzbuđenje, jel? I tako, to je bilo bako ako dosta interesantno. Jasno, prilikom preuzimanja broda, doduše u samom trenutku preuzimanja vi niste bili tamo. Čini mi se, ali ne tom nakon jeste. Jako e, ne grije. <coughs> Pardon. Ne, nisam. Ja sam, dok je bio na Emin ja sam bio u Dohi. E, e, bio sam na Shift Shore Interface meetingcima. To je... Tako da sam mi to, ja sam to preskočio i poslije, znači mi smo brod, ja sam došao par dana iza, već je, malo su nas požurili, izađeo malo prije. I tako, partili smo, imali smo tu nekakvi... To onaj brod sastavljen kao Lego kockice, 300 i kusur Tako je, tako je, tako tako to je to, to je to. E sad ulazi jedna interesantna storija. E, sad sedali smo uveć, ja kapitan Prohaska i Dubo Soko i pričali smo o temu koštenju broda, sada nama nikako nije šmekalo kako su oni brod, krstili su ga, jeli, ali se krstio malo po temu arapskom je. načinu. A da, vlasnici su Arapi? E, pa vlasnik je, e, 49% je Katar je a 51% je pronavi komesan Linzing. E, sada, taj brod bio kršten, znači, po arapski običane, znači, kršten je ovom svetom vodom iz pustinje, mjesto Šampanje. E, sad smo mi to lijepo na partnerci broda se našli lijepo na krvima, obukli uniforme, pročitali jedan dio moli ona, iz Biblije, pjesmo na pjesmama, vezali bot šampanja, prekrstili ga, prekrstili se i mi sami, zaželi mu dug život, nazdravili i mi smo njemu napravili krštenje ponaški, jer nije, nije nam na vrago prije, prije nego što nastavimo, ja bih zamolio reži da nam sada pusti snimku kako je to kad se brod krsti po Dubrovačku. i Lijepo zaviđujete. Kapetan Prohaska, prvi umakinji Gospar Soko, prvi na vi. U svakom slučaju, da. Interesantno. E, lijepo, lijepa je tipa i što mi je bilo baš ovako drago zaviđati, baš ti e, prvi brodovi, znači prvi u svijetu, a cijela je bila ekipa iz zgrada. I tako isto je bilo je tu više ti broda, bila su ta četiri i na svakom je bio neko izgrada I to je ovako jedna lijepa stvar za Dubrovačko pomoć. Dubrovčani je. su, ako se ne varam, ranije generacije, 70. 80. Oni tako. su zapravo jutrili put prema kompaniji da, LNG. Tako je, tako. To je zanimljiva isto priča. Da, da, kad sigurno vrijedno spomenem. Znači, eh, krajem 70. i 80. ja sad baš ne znam te godine, eh, možda i falim vam, ali nisam tu da sa neđem. Eh, bila je kompanija, da on danas postoji, Knon ili Hiprok, je? Sada, kako se prije prvo zvala, nisam baš siguran. Ali ekipa tu izgrada e, dosta dobro kotirala i tu su navegali. I poslije znači krajem 90-ih se prelazi na ovaj pronav. E, tu je sigurno važno spomenuti neke ljude izgrada, e, poput Vilija Vrenka, Gospara, e, isto Nikole Kristića, pa i kapetana Prohaske, Drager Limova kapetana do kapitana Deran je sada, ne znam jesam li koga zaboravio, Boža, Bolfeka, ne znam. Oprostit ćemo, uči, puno je, bito, puno je ćemo naših glasoviti, glasoviti naših pomoraca. Ali u biti, e, ta stara ekipa, ona je prva krenula na te LNG brodove i svima nama poslije mlađima je biti otvarala put i tako smo i došli na, tu, onaj, na te brodove i poslije samim tim znanjem njihovim koje smo mi pomalo dobivali, od njih e, smo danas tu gdje smo. A sada oni, neki od njih su sada recimo u vrhu te kompanije za koje ja radim, recimo presidenti i tako dalje, tako bliže, znači opet su naši ljudi iz grada tu ostali i opet radimo skupa, znači opet ostali interesu. Svakako da da. da. Preda, samo napredovanje u, u pomorstvu da kako vezano je uz znanje, vezano je u zalaganje, vezano je uz... Još mnogo toga, na koncu kad se, vi ste u jako mladoj trideset 31, eventualno trideset 32. godini ste postali barba, kapod i banda, kapetan, da, da. ali nije to tek tako. Naime, to su više stotina milijuna dolara vrijedni brodovi, tu je teret, tu su na i na prvom mjestu ljudi, to je jedna ogromna odgovornost, korak po korak se tu, se tu dolazi. Je li, je li... Pa pazite, krećete sigurno, krećete od samoga početka, od tih trećih oficira, jel'i, ja sam nautičar pa je ono, znači, treće pelube. I sada već kada se malo stasa doći za tega drugoga, ali taj recimo obično se kaže da je taj najteži taj skok, da nije u biti sa prvoga za kapitana, on je težak, ali da je najteži biti najveći šok za čovjeka da je ta sa drugog oficira za prvoga, Jer li? Je li onda prvi put dolazite u tu poziciju gdje već samostalno donosite odluke, radite s ljudima, vodite ljude, jeli Dobivate malo biti ne malo, nego dosta velike odgovornosti, jer on je odgovoran za ukrca iskrcaj tih brodova, održavanje broda. Tako da to e, biti, ide, ide postepeno sada, to treba zaslužiti radom e, i definitivno treba se malo i poklopiti, treba malo imati sreće, jer u svakom je poslu, treba biti u pravo vrijeme, na pravom momentu, pravom mjestu i u pravom momentu pa se onda tu je kolo života se okreće e sada opet kažem sve opet ovisi od vama samima koliko želite koliko hoćete ići naprijed i koliko sposobni, je sposobni jel svakako valja i objektivno prepoznati to odnosno da bude prepoznato sa strane onih koji to mogu da. omogućiti da kako. ali vratimo se na onaj jedan trenutak živo me zanima kako je bilo stajati na rivi prigodom preuzimanja prve prve te poste kad ste došli ko barba ko, ko da. onaj koji je, koji je... Pa ubi... ona jedinica koja vodi sve na tome brodu. to sve moja jedna interesantna priča. E, znači e, dobio sam poziv iz Njemačke da sam dobio promočan za kapetana i sada idem uzet, e, je li to je običaj da se ide u kompaniju, da se ide se preuzet, je li taj prvi ugovor i tako ide se na taj briefing i ja dolazim i dobivam o, ugovor za brod Al Royce. I sada, u međuvremenu imam sastanak sa tim kadrovskim e, i sa m, superintendentima i meni kadrovski kaže, dobro, ako vi se vraćate doma. I ja sada ovako svim kažem, zašto ste mi već otkazali za frkama? se kaže, ne, ne, idete na Algariju za tri dana. Tako sam se u biti vratio prvi mene, te, prvi put e, iz Njemačke, tri dana doma. Izvoz sam doma, jel je u sebe ženu roditelj je vraćam se doma na tri dana i tako. I onda sam išao biti na Algariju gdje sam prvi put dobio komandu broda. Četvrti mjesec 2008. Tako je. I sada dolazim, e, to ta biti, e, tako sam, možda bitno počeo biti svjesan gdje sam, koje pozicije kada sam ga vidio prvi put. Je li? Znači, kad se došli s brodom, rekao, e, sada više nema onega, amo pitat ćemo barbu. Jel, nego onaj, sad se ti taj... Odluke koj, se sve donose. Znači, sad se ti taj, mm -hmm. onaj, kojega svi dolaze pitati. Ona je zadnji momenat, kada više nema povlačenja, onda što ćemo, a amo gore. E, to je sad taj ključni trenutak kojega treba slomiti. Što ono je prolazilo kroz glavu? U trenutku kad ste, kad ste, znali zasigurno, nema govora, da ćete vi biti upravo taj kojemu će dolaziti kad više nema odgovora. Pa pazite, što je dolazilo u temu momentu, teško je to sada rijeli, prošlo je, prošlo neke godina od toga, ali ona postala je jedna doza, je, možda i zabrinutosti i tega, jer opet koji svakome poslu čovjek treba ima malo jedne početničke sreće. Jer ako se pogotovo u pomorstvu malo je specifično, ako vam se u nekim pozicijama dogodi da baš onaj prvi ugovor imate neku dezgraciju, onda je to ostavljaju posljedice, jer čovjek ubije samopuznanje i tako onda se počne malo više brinuti i misliti. Eto, ja Bogu hvala, nisam imao tega, onaj, nisam imao tih problema. I naprotiv, e, meni je to prošlo sve ok, a sada sve je opet malo sreće u životu. E taj prvi ugovor išao prema Kini možda? Pa e, ne, taj prvi ugovor e, sam išao e, za Španjolsku. Tamo smo imali za Španjolsku. Drugi ugovor sam išao e, prema Kini. Opet to je jedna sada interesantna stvar. Imali smo prvi teret, znači prvi, e, prvi LNG teret iz Katra za Kinu. I sada mi smo tu došli e, na ukrcaj i dva dana prije ukrcaja dobio sam mail iz kompanije, slušaj, doću vam kineski ambasador i ova svita od kinez, kineske vlade dio, vidit brod, imat ćete tada ceremonije poklone, razmjene. I samo kažem, kao što napišem, malo govora i tako dalje, tako bliže. I ono je normalno. Zanimljivo iskustvo. Sigurno? Zanimljivo iskustvo koje vas svi gledaju. Jem. A ja kako sam inače, ona, sam bio sam mlađi od svih uh, u tom momentu, svih kapetana, tako da smo još ono dodatno gledali kako će to sve ispas. Tako da je to bila nekada jedna interesantna... Ona, malo izazov, i, ako biti jesu malo izazov, po, tako ili dal, po radnje, i, da... Ili po povećanom i, I pod jednim povećanom, sigurno. Ali eto, Bogu hvala, sve to pasalo lijepo, li to je bilo interesantno. Malo smo se slikavali, razmijenili smo one, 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 one regale, oni nama, mi njima i tako. I onda Prvo to putovanje za Kinu, onda nas smo to opet sve borali ponoviti u toj Kini i tako dalje i tako bliže. Opet jedno jako, jako lijepo iskustvo, interesantno je li doticaj s raznim ljudima, baš onako interesantno. Ja. Zanimljivo je svakako, je li bio trenutak možda spoznaje, jedan kad ste bili u kapentarskom svojstvu, kad ste shvatili zapravo da, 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 ste, da jeste donijeli pravu odluku, da je to poziv kojega vi osjećate, da ste jedno s morem da volite to? Pa pazite, slušajte, sigurno svaki čovjek koji je ostao na moru, što mi to tako rečemo, na moru, li pogotovo svaki teži temu doći, ako je išao u novu nautiku ili ako je išao u brodostrojarstvo, teži doći tu u poziciju ili kapetana ili upravitelja. Pa ja bih rekao da nebitno jeste li sada kapetan ili ste e, prvi oficir palube ili drugi, a da to čovjek osjeti jednostavno da li se želi e, baviti temu, da li se temu želi posvetiti. Jer samim tim što je ostao više e, na moru, što se odlučio ploviti, je li dolazi do same te spoznaje da je čovjek za taj posao i da ga želi raditi, je li svakom prvenstveno ga treba voliti. Jer e, pomorstvo, ne možemo reći da je lako, jeli, ne možemo reći da je posao, to je više i neki stil života ima o, odvojenosti od familije, ima lijepih trenutaka, ima i grubih trenutaka, opet zavisi sve kako... Pa jedan, kako ja daš? bih, kad se spomenu lijepe i grube trenutke, ja bih sad spomenuo jedan koji se može gledati dvojako. A to je trenutak zasigurno lijep, općenito govoreći, a vezan i uz obitelj. Kad ste bili neposredno prije, prije uh, posle, d, koncem 2007, ne da kako u 11. mjesecu, znate o čemu govorim, da, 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 rodio da, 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 da. se mali Maroje, vi ste na brodu, da. Kako je sad to iskustvo? Je, yeah. da, to smo, smo, smo baš zatakli bili te teme jedan put, tako je. e, To mi je najtuplji osjećaj u životu. Yeah. Znači, došli smo, to je bilo na Lerweissu, 18.11.2007. E, ta, Tamo smo došli smo u Fuđajirvu na Sidro i bacali smo Sidro i meni je zazvonio mobitel, je poruka, ta, ta, ta. Poslana mi je sestra moja poruku, kada tata, javi se doma. Yeah. I onda sam, ono, dozno da sam dobio sine, moga, maloga, maroje i e, zvuo sam ženu, jele, ona je bila u bolnici, sad čuo sam, pričao sam sa njom, čuo sam njega kako pleće i e, taj moment, recimo, kad zatvorio telefon, oči su mi se napnule suza. ja nisam znao, je li to od sreće ili to od tuge, ili je to bio jedan to, takav jedan e, osjećaj tupila, jer u biti volili bi biti tu sa familijom, a ne možete biti tu, jeli, tamo ste gdje jeste, radite, bavite za čime se bavite, a to sve je neki nek izmiješani osjećaj koji definitivno je, nije lijep, jeli, svakom slučaju. A onda opet dolazi Nora, ali tu sam već imao treninga za sebe, jeli. Ali i to je bilo zanimljivo da, zbog da, jedne da. druge stvari, najme rekao. Da, mi. da, da, to je bilo interesantno. Isto Nora je došla, e, znači, dok sam bio u Draj Doku u Dubaju, bio sam na Algariji. I sad ja sam spao, jeli, ja sam uveć pričao sam sa ženom i sada pričao sam, žena mi se zove Vesna, ja Vesna kažeš, radi, ona je sve okej. Okay. Uh, još ja ne sedam dana, sam uh, sigurno neću. I sve ja sam tako pošao spavati, jel uvečer sad tim, ono, dobro sve doma, ok, jel, vas da se brinete, niste tu. I negdje oko dvije ure ja vidim, zvoni mi dvije ure ujutro, zvoni mi mobitel i vidim da me, da je broj od punca. I sad, pošto uh, znali oni svi doma dati svoje mobitele, mome, Drago je Mariju da se igra, on me tu i tamo zazvati i ja sad spomenu, mislim se Makroag, vidi ovaj se mojel igra, a ja sam imao nešto jako puno posla, tako da sam stvarno bio mora, ne. I nisam ni javio u prvom momentu. I sad prođe ono deset minuta i opet zvoni, ja kažem, dobra, ajde mi se javiti. I ja mislim, se onda dobio da se biti žena me zvala iz šta je Bog, ja sam rodila, jel? tu isto bija osjećaj, wow, što se sad događa, jel? I tako, to, tako nekako je to izgledalo, jel? A znači anyway i to da vi ste bili tada u drugoj vremenskoj zoni. E, Nora da, ako se nema rođena 16. Tap, ili ako vas pitao 17. Da, da, a zamjene važno 17. Da. Da, ja sam imao, ja sam bio par sati naprijed, da tako Nora Nora se rodila uveče, negdje od 10 i po 11. A meni je bilo dvije ure, tri ujutro, jel? Tako da je meni i moj datum, kad me netko pita kada ti se če meni je za 17. drugog, jel? Pa je ovaj to 16. To je li to jako teško isto za organizam ići iz jedne vremenske zone u drugu? Koliko je teško prilagoditi se zapravo? Pa, slušajte, nije ugodno. Definitivno nije ugodno, pogotovo nije problem na Meni osobno, što se reče, ono, kad sam došao na brod, kada sam došao doma, jel? jer je godine su ipak e, učinile svoje pomoru. Sigurno. Ali to je dio putovanja, to mi je nešto najmrže što je, što je opet dio moga posla. Jeli. Znači, kad se ukrcam ođe na vijelom ima pa letim za Japan, razlike 8-9 ura. E, prvo, to je šok, šok mi je za tijelo. Je, svima nama, promet se cijeli taj metabolizam, ne, može, ne mogu spavati prvi par dana. Treba mi par dana dok se, dok se refam. Jeli. I to je definitivno mi je najmrža stvar što se tiče pomorstva, mi je onaj putovanje tih aviona i tih aerodroma, jer imam da sam ko, ja samo ko kufer, jele koje ga se vuče po putu. Ali opet, to je dio posla, Neko bi rekao, i to je šarm posla, ali tu se neću složiti, je. Pa govoreći o šarmovima ili možda o izazovima posla, vratimo se malo na, na kapetanski posao, to je jedno čovjeka, ka kaže pomorski kapetan, izvana gledajući to je dosta jedno usko zanimanje, ali naprotiv razgovarajući s vama, ja sam vidio i možda još s nekim kapetanima prije, vidio sam da je to jedan zaista širok posao. Jer tiče se da kako odgovornosti su ogromne s jedne strane, a s druge strane, ne s jedne, nego sa svake strane su ogromne odgovornosti, ali tu je ta momčad, stvaranje momčadi, cijele ekipe, i vas je tri desetak na brodu, ko se ne varam. Tu su ljudi raznih nacija, raznih temperamenata, običaja, kulturni su izazovi, pa i fiziološki. Ako idete iz toplijih u hladnije krajeve, ne reagira svaki da, jednako, čini mi se. Pa pazite, te su posade danas, pogotovo na tih stranim brodovima, su sastavljene od više nacije. Recimo na ovom slučaju, konkretno mome, imamo Ukrajince, Latvice, nas Hrvate, mogu mnogo imamo jednog Rumuna, čak to sam neki dan vidio, pa se iznadio. Tako da dogodi se tu tamo koji Njemac, posada su pretežno, niža posada su Filipinci, E, treba svakog zadovoljiti je li, na brodu, znači od, od, od bilo čega, znači vi imate Ukrajince koji dan danas slave dan pobjede Crvene armije, je li. njemu je to veći praznik nego što je, što je Božić. Je znači treba se prilagođavati svim tim nacijama, napravi sve zadovoljno, znači ne smije niko biti zakinut u nekim momentima imate opet filipince koji slave neke svoje blagdane i tako ili imaju svoj običaj od same te hrane same te spize tako da tu jednostavno treba, treba ljude paziti treba im paziti jer opet brod je specifičan zatvoreni ste pogotovo brodovi e, za prevoz tih ukapljenih plinova nema puno tu života jeli, sada da bi se neko rekao Došao sam s brodom, pa došao sam, što ja znam, u Tokiju. Vi jeste došli u Tokiju, ali došli ste u u Tokija, Tokiju udali je udaljen malo dalje, jel' je? ste ne... u u Tokiju. <laughs> Tako je. Prije. Tako da nemate, u biti, nekih doticaja prevelikih, ni vremena za izvod vanka jer je taj brod, sama ta operacija traje oko 24 sata, znači. Dobro znači, dođe znači, zaista voljet, mora i voljet bit na brodu, ako je, čovjek baš tako, u takvom tako. jednom. I onda tim ljudima se morate nešto dati na temu brodu, oni moraju živjeti, jel? Morate mu dati neki ispušni ventile i sada da se i on osjeća zadovoljno, da ima motivirati ga da radi. Jer ako je čovjek nezadovoljan, ako mu baš sve ukinete, kako će radi, jel? Sada da, mislim, ono, gledajući po samim... Je... Ipak Samo su ljudi sebi, ljudi. Da, ljudi su ljudi, moraju, treba i nešto, treba ja jedan ventile sada. Mislim, Bogu hvala, mi smo stvarno danas uh, jako dobro opremljeni i sa tim teretanama i tim sportskim programom. Uh, Smojno se dosta vodi računa o temu, o temu entertainmentu broda. Uh, internet je 24 sata. Pušao se nekako omogućiti da ljudi mm. žive što više normalnije. Znači nije to više ono staro pomorstvo da ste vi sada uh, baš osjećani. Je. Ja kad sam bio na Kadeturi, još uvijek je bila, ali to je opet ljepota jedna druga, zvanja doma preko obalnih radio stanica, je li? pa bi se tu, uznuli, tu i tamo napravili koji škerac stavi se malo na javni razglas, tako neko tko je malo... Dobar, ovako... i tako meni i tako je mala pičica prišapnula bila da, da vi užavate doma nazva, poglavito kod, kod, možda to nisu najpogodniji, to su izazovni trenuci, da kako, kad ste na i kad imate medicinski slučaj, kad treba hitno djelovati, kažu mi da kapetan Senkov, onda više ga poznaju po glasu u Dubrovačkoj bolnici. Da, <laughs> E, nažalost, smije se. E, da, e, na brodu, a isto kao jeli, dogodi se ili nesreća ili čovjek uhiti slijepo crijevo ili neka, neka, a reći, glupost bude, jeli, a mi nismo na moru doktori, prolazimo te raznorazne tečajeve, ali opet niste sigurni. E sada mi po pravilima imamo te medikale, radija, Roma radio i tako dalje, tako bliže nije bitno gdje vi dobijete doktora, uh, biti stručnu osobu koju, koja je vama u mogućnosti pomoći, tako dalje, tako bliže. Ali, onaj, pošto sam ja lajk like od tega, upravo, meni je puno draže zazva hitnu u nas u gradu kad ima neki problem, predstavim se, tražim državnog doktora i onda u meni sad lijepo kad počne priča, onda meni to može prevesti, jel je? Li? Onaj, bilo čemu da se radi, onda lijepo dobijete informaciju, možete čovjeku pomoći, jel? Jer to je dosta nezgodno. Ja osobno sam imao par puta te slučajeva da sam morao čovjeka naglo iskrcat. Prezadnji put mi je se dogodilo sa mladićem iz, sa Filipina. Srećno bili smo u Singapura, nekih 5-6 sati od Singapura, dobio napad slijepog creva. Znači, to se organizira svijeli ili helikopter i tako dobro u ovom slučaju nije bilo helikopter jer smo bili dosta blizu. Mi smo bili, nakon tri sata su ga došli su sa brzim brodicama. Po njega dvije velike brze brodice su došle, pokupili su ga, pošli na operaciju. Svakako da su izazovni takvi hitni, medicinski hitni slučajevi, ali bilo je i slučaj, ako se ne varam, kad ste recimo bili na sudarnom kursu, kad su zvali zvali kapitalni, što ćemo napraviti? To su normalne stvari To je grdosija od 310,5 metara, ako se ne varam, i idete brzinom Kogliser ste, neki 18-20 Idemo, Kogu da, da nema je brzina, znači 19 i računa ta neka charter speed. E, dosta brzo, da, kog e, To su situacije koje se nama u našem poslu događa. E, znači, idete, najlakše je na, na, otvori ocean. Što mi rečemo, idemo po livadi, jel, lijepo, Bože, hvala, hvala ti sve lijepo plavo, kod tebe ideš, ničemu se ne brineš. E, ja, sad opet imaju ti e, prolazi raznorazni, e, pogotovo istog dolika. Ja ga osobno baš ne volim, Singapur Street, Malaka Street. Ne volim ga e, ne zato da je problem njega navegat, nego nema pravila, li Nije ko je Evropa, recimo gledate kroz Dover, da vi imate te VTIS-e, to su biti... E, gledaju vas sa kraja, što radite, način možete raditi gluposti, glasova odmah s kraja zove. Dokle tega u Singapuru nema ne Znači, vi dole kad prolazite ili ko... neki brod prolazi. Znači, malo je, malo je, imamo reći, napornije, da se, na male, male je, napornije ona, da se na, malo grubljeno izrazimo. <laughs> ne a, a situacija sa filipinskim ribarima, ne... to mi je strašno zanimljivo. Ko je to vjerovanje? Što je to? Pa da, to je, to, je, to je vjerovanje dole Indonezije i Filipina. Znači, ona misle, kaže, ako, ako prođem većem brodu, uktiću veliku ribu. I sad vi stojite gore, na mostu broda 300 i kusur metara, a ovaj se gura pod provu, jeli, ono hoće proći što prije, tako, što bliže. I tako dalje, tako bliže u biti, uopće nema pojma koliko vas to nervira gore, jeli. A opet vjerovanja vjerovanje, tako dalje, tako bliže, ali opet interesantno, li opet uzbudljivo. Znači, nije dosadno. Ne može vam biti Čari posle. <laughs> dakle, da, da, da. Spomenuli ste bili razliku jednu između, između navegavanja i onda i navigavanja danas. Poglavito bismo mogli u ovome našem u dobu sad ukazati na računala, na kompjuterizaciju. Je s jedne strane zasigurno pomažu, ali da. s druge po izdisaju bih rekao da, da od ne mažu. Pa pazite, e, znači, ima jedna za frekvencija što mi rečemo između sebe pomor, kaže kapetan je postao poštara kao po skladištaru. Jeli. Znači, e, nažalost, e, dostupni ste 24 sata svake sekunde preko tega maila. E, s jedne strane pomaže, ali s druge strane ne odmaže, jer svak vam se živ tovar i navrata, da se tako baš izrazi, i sa masu nekakvih pitanja, bespotrebnih pitanja... E, Administracija je administracije, baš... Administracije, jako, jako puno, jeli, Tako da je normalno da onda primite 50-ak mailova, jele koje morate da samo da ih pročitavate ili dolazite do te faze da ste se već umorni tega gledanja u taj kompjuter. I to je ta, recimo, jedna negativna stvar današnjega tega doba. Znači, pre, pre ste tom komunikacijom. Je. Što je zapravo ta vrsta ta, može, nema, može, baš može, nije, ne, veđa, ne, recimo, potreba. Nije, ali jednostavno tako je doba. Je li? to nije samo pomorstvo, tako je došlo doba svuđe informatike, dok je toga prije bilo, jeli, onaj puno, puno volje. Javio se svako pet dana, tu sam. <laughs> da stavimo ove stvari u vremenski kontekst radnog dana, čini se 8 do 5 radni dan nekakav zaokružen, ali ne bih rekao da je baš to tako kad dođe nije, nije, nije baš 8, 8 do 5, jeli? Znači, e, svi mi tu, jeli podijelili smo, imamo zavisi kako ko, da li radite dnevnicu, to je što mi zovemo od 8 do 5, ili ste u guardijama, ili tim pomorskim stražama, znači koja je 4 sata raditi 8 sati odmah a opet među tih 8 sati imate overtime za napraviti nešto, imate preko vremenoga, jel? Jer ste zaduženi sa dosta stvari, pa i pote ne možete svestično u... obaviti tih poznanstva, htjeno, fizički ne možete biti na dva mjesta ne. E sada, što se tu događa? Događa se da jednostavno, pogotovo ti senior oficirani koji su zaduženi za teret i tako dalje tako bliže, ako mu je u neuropopuno čalar, nemoj elan, on se mora digno, mora to poždoli rješavati. Nama, ako je problem, je li gore njima na mostu ili bilo koji problem dole bez tereta, on vas okrene na telefon, ono, slušajte, mi imamo problem. Znači, vi se radite 24 sata je sada, ako ima problema, ima ih. Radite znači, izuzetno dobro reči. organizirano i uvijek spremno reagirati. Uvijek, na... uvijek morate vi spremni. I onda kad se ka skrcate, ste... nakon tri mjeseca ili prilike, tako nešto nakopno e. ili još uvijek ste ovako mrcu, a pa, tako što, što se reče ona, ili... Bude, bude, bude tu mm. par dana, ona jeli, ona, dok se malo ona, ne privihnete na to sve doma, na ležerniji život i tako... Alaganini. Alaganini, je lijepo, ona je doma. Doma je doma, je li? Je, u svakom slučaju, ali opet ostaje ta stvar, recimo kad se ide, kad nešto ideš raditi, i to sve posložiš na brzinu, organiziraš se. na visili, totalno se organiziraš i tako, ili recimo kad ideš vanka pa žena koja žena svaka kasnije, jel? E onda lijepo ona, reče ženi, ako se, se dogovorio s nekim osam i pol, ti on rečeš da se dogovorio osam i kvara, ti dođeš osam i pol, ona je stigla, ti si došao opet na vrijeme i tako je, opet se organizirao. Tako to ide. Da, to ja, je, to, to, to to je, to je Što se tiče, što se tiče ovoga odbrojavanja na neki način, jer imate tri mjeseca na moru, tri mjeseca na kopnu, odnosno da. doma, je li uvijek, je, je li to točno kako mi kažu, da je uvijek nekako odbrojavanje kod pomoraca? Ja vas da rečem, mi smo vas dok u vojsci. Obično ono, ljudi kad pođu u vojsku, pa je u vojsci broj ono toliko i toliko do doma. E, sada na brodu brojite. U jednom smjeru, a doma brojiti u drugom smjeru. Vaz neko odbrojavanje, ok, imam još mjesec i pol, imam još dva mjeseca, pa onda gledate, skomidira ta dva mjeseca, ili što se može učiniti u njima, organizirati se doma, obavi što ovih poslova tekući što imaš, a onda dolazi opet onaj drugi dio, jeli, broda, gdje brojite prema doma. E sada, znate kako se reče, kaže, koji je najbolji dan ugovora, kaže, najdan kad ideš doma, jeli, opet se čeka i taj dan, čeka se ta obitelj i tako dalje i tako veže. Znam da volite poći na more mimo posla, da kako kad ste doma. Pa kakva je razlika od doći u nekakvu ovako malu brodicu sa onakve grdosije od, od 300 i kusur metara? Lijepa. Lijepa, definitivno. Ono je posao, ovo je uživanje. Jel, ovdje ona, isključite mobitel i sjednete na krmu i uživate. A tamo ne možete isključiti mobitel i sjest na krmu. Tu je razlika, definitivno. U našem u gradu ođe da kako koji vas da imamo perspektivnih mladih pomoraca ili oni koji uopće razmišljaju o takvom jednom zvanju, u jednom pozivu, malo nam još vremena ostalo za emisiju, pa bih vas volio pitati nekakav vid savjeta mladim pomorcima ili onima koji razmišljaju uopće ići prema tome svijetu. Koje su ovako dobre neke odrednice ili misli za imati na samom početku da pa pazite pomorstvo se definitivno danas mijenja je li više nije ko prije svi mi tu krenemo sa nekim pričama što smo slušali od nekih starijih o nekoj ljepoti ljepote definitivno ima i uvijek će biti temu u pomorstvu i tradiciju moramo nastaviti jer je, opet je naš grad je vezan za pomorstvo i treba ostati vezan i pomorci za grad i grad za pomorce jel? A što ih očekiva? Očekiva i dosta rada, u svakom slučaju e, dosta discipline, a i volje. Prije svega volje za tim poslom jer bit će sigurno tih momenta kad će reći kvrav što meni ovo sve treba, jeli, vidiš kako mi je lijepo ona je bilo doma, a i oni doma rade, a opet ima i ona ljepota posla. Tega, samo se treba naći. Danas ima puno vrsta brodova, ima puno više izbora, treba se naći što im odgovara. Je li. Meni je odgovara ovi brodovi na kojima jesam, ja ih ne bi mijenio. A opet imam dosta prijatelja koji su po tim putničkim brodama, koji su danas dosta atraktivni, tako koji imaju, recimo, puno ljepši život, da moram reći, društveno ljepši život nego što ga mi imamo ovdje, jer opet je na brodu sad 2000 ljudi i gdje ima izbora i poću u neki, šta ja znam, klub, opet kafu, dok ja tega nemam nema nego bilo koga sada. Treba se tražiti što kome odgovara, u kome momentu i puno volje, puno rada, definitivno. Hvala vam lijepa na ovome savjetu u ime njihovo i hvala vam lijepa na večerašnjem gostovanju. Svakako vam želim mirno more i puno zabave kad ste nakopnu ili mrcu u portu ođe doma. Hvala vam na pozivu, bilo mi jako lijepo i doviđenje. Poštovani gledatelji, s nama je večeras bio kako ste mogli čuti i vidjeti petan kapetan Dubravko Sekondo. Hvala što ste bili s nama. Ostanite uz naš program. Dobra noć vam.